Zdravo. Sada ću vam postaviti jedno pitanje. Pitanje će biti malo generalizirajuće, ali nemojte obraćati preveliku pažnju na to. Potrebno je generalizirati na ovaj način, u ovom slučaju, da bi uspio da predstavim argument na najjednostavniji način. Dakle, zašto Hrvati ne vole svoju Bosnu i Hercegovinu? Ili zašto Srbi ne vole svoju Bosnu i Hercegovinu? Radio Slobodna Evropa imaju serijal koji se zove Perspektiva. Bili su u Kiseljaku i u Fojnici. Kiseljak, većinsko hrvatsko stanovništvo. Fojnica, većinsko bošnjačko stanovništvo. Hrvatska djeca iz Fojnice idu u srednju školu u Kiseljak, pretežno. Bošnjačka djeca iz Kiseljaka pretežno idu u srednju školu u Fojnicu. Podjele. Zašto? Djeca su razgovarala međusobno jedni s drugima. Znači, djeca nemaju problema da se druže sa pripadnicima drugih vjeroispovijesti i tako dalje. Odlično, sjajno. Neke stvari koje djeca govore ostavljaju me nekako... Osjećam se pogođen surovom realnošću. Radi se, na primjer, o slučaju kada jedna djevojka kaže jednu stvar. Da se razumijemo, ovo se ne radi o toj specifičnoj djevojci, niti o drugim djevojkama koje su istu stvar rekle. Radi se o čitavom sentimentu koji očigledno vlada. Djevojka je rekla da prema zastavi Bosne i Hercegovine ne osjeća ništa. Čak ne voli zastavu Bosne i Hercegovine, ali voli zastavu Srbije, voli zastavu Hrvatske. Djevojka je katolkinja, Hrvatica. Ne voli zastavu Bosne i Hercegovine. Rekla je čak da nema neku povezanost sa Bosnom. Zašto? Ja se pitam, kako može dijete od otprilike 17 godina, kako može da osjeti to da nema povezanost sa državom u kojoj je rođena, u kojoj su njeni roditelji rođeni? Dobro, njeni roditelji su rođeni u Jugoslaviji. Oni su dio Bosne, djevojka i njeni preci. Kako nema povezanost? Da li se to radi čisto o korumpiranoj političkoj eliti? Ili se radi o podijeljenom društvu, o nedostatku mogućnosti perspektive, o lošoj ekonomiji? O čemu se to radi? Radi se najvjerovatnije o nedostatku lojalnosti prema državi Bosni i Hercegovini. To sigurno ima svoje korijene u ratu. Kiseljak je trebao biti Hrvatska Republika Herceg-Bosna ili čak dio Republike Hrvatske. Tvoj je Kiseljak. Kiseljak je u Bosni, tvoja je Bosna. Razumiješ? Zašto se odreću ljudi svoje sopstvene teritorije? Mislim da je problem u tome što kod nas granice nisu teritorijalne, specifično geografski. Granice su tu. Kod nas se nacija, etnička pripadnost veže sa vjeroispoviješću, religijom i granica ne postoji. Gdje god živi taj jedan narod, to je njihova zemlja. Mislim da sad ne ulazimo u neke polemike, ali recimo malo stereotipično gledajući, gdje živi Srbin, to je srpska zemlja, dakle velika Srbija i tako dalje. Ista stvar važi za Hrvate, gdje živi Hrvat, to je hrvatska zemlja. Mene dakle zanima zašto ne traže ljudi svoju budućnost tu gdje jesu. Ti ako živiš u Kiseljaku, neće tebi Zagreb ponuditi bolji život ili perspektivu. Ili ako živiš u Zvorniku, Bijeljini, Banja Luci, istočnom, bivšem srpskom Sarajevu, neće ti Beograd ponuditi bolji život. Bolji život trebaš da krojiš tu gdje jesi. U Brčkom su djeca govorila mnogo više o korupciji, o korumpiranoj političkoj eliti, zavadi pa vladaj. U Kiseljaku i Fojnici to nije bio slučaj.
Možda se tu nazire ključ problema. Nema povezanost sa Bosnom. Znači, odriče se Bosne i Hercegovine. Zašto ljudi predajete ono što je vaše? Kako su vas mogli toliko ubijediti? Nije mi jasno. Jednostavno mi nije jasno. Jednostavno želim da čujem od vas, ako iko bude gledao ovaj video, šta vi mislite o cijeloj toj stvari? Bez nacionalističkih prepucavanja, bez psovki i uvreda. Zanima me kako ljudi razmišljaju. I vi, ako ste vi Hrvat, Srbin ili nešto drugo, i ako imate nešto protiv Bosne i Hercegovine, volio bih da znam zašto i na koji način to gledate i koji je razlog vašem nedostatku lojalnosti ili osjećaja za vlastitu državu. U redu, to je to. Eto, diskutujte, pitajte nešto. Zdravo.